Ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Cari fedeli, la parola di Dio di oggi si parla dell'Eucaristia, anche del sacramento del battismo, della fede, della tutto l'amore di Dio. Priznamo svoje grijehe, dragi vjernici, kako bismo dostojno proslavili ova sveta otajstva. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, dijelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, ove vazmene dane, daješ nam da potpunije upoznamo Tvoju dobrotu. Udijeli nam da je obilnije i postignemo. Oslobodio si nas od lutanja po tami. Daj da čvršće prionemo uz istinu Tvoje riječi. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posve vijeke vjekova. Čitanje dijela apostolskih. U one dane anđeo se Gospodnji obrati Filipu. Ustani i pođi na jug putem što iz Jeruzalema silazi u Gazu. On je pust. On usta i pođe. Odjednom eto nekog Etiopljanina, dvoranina visokog dostojanstvenika Kadanke, kraljice Etiopske, koji bijaše nad svom njezinom riznicom. Vraćaše se iz Jeruzalema, kamo je bio pošao pokloniti se, sjeđaše na svojim kolima i čitaše proroka Izaiju. Duh reče Filipu, pođi i pridruži se tim kolima. Filip pritrča i ču gdje onaj čita Izaiju, proroka, pa mu reče, razumiješ li što čitaš? On odvrati, kako bih mogao ako me tko ne uputi? Onda zamoli Filipa da se uspne i sjede uzanj. A čitao je ovaj odlomak pisma. Ko janje na klanje odvedoše ga, ko ovca nijema pred njima što je strigu, ne otvara svojih usta. U poniženju sud mu je uskraćen. Naraštaj njegov tko da opiše? Da, uklonjen je sa zemlje život njegov. Dvoranin se obrati Filipu, pa će mu, molim te, o kome to prorok govori? O sebi ili o kome drugom? Filip prozbori, te mu pošavši od tog pisma navijest evanđelje Isusa. Putujući tako, stigoše do neke vode, pa će dvoranin, evo vode, što priječi da se krstim? Filip reče, ako iz sveg srca vjeruješ, možeš. A on će, vjerujem da je Isus Krist, Sin Boži. Filip zapovjeti da kola stanu, pa obojica Filip i dvoranin siđoše u vodu, te ga Filip krsti.
A kad izađuše iz vode, duh gospodnji ugrabi Filipa, te ga dvoran više ne vidje. On radostno nastavi svojim putem, a Filip se nađe u Azotu. I kako je prolazio, navješćivaše evanđelje svim gradovima dok ne stiže u Cezareju. Riječ je gospodnja. Kliči Bogu sva zemlju. Blagoslivajte narodi Boga našega, razglašujte hvalu njegovu. Našoj duši darovao život i ne dade da nam posrne noga. Kliči Bogu sva zemlju. Dođite, počujte svi koji se Boga bojite. Pripovjedit ću što učini duši mojoj. Na svoja sam usta njega zvao, jezikom ga hvalio. Kliči Bogu sva zemlju. Blagoslovljen Bog koji mi molitvu ne odbi, naklonosti ne odvrati od mene. Kliči Bogu sva zemlju. Aleluja. Ja sam pastir dobri, govori gospodin. Ja poznajem svoje ovce i mene poznaju moje. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus mnoštvu: Nitko ne može doći k meni ako ga ne povuče Otac koji me posla. I ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Pisano je u prorocima: Svi će biti učenici Božiji. Tko god čuje od Oca i pouči se, dolazi k meni. Ne da bi tko vidio Oca, doli onaj koji je kod Boga. On je vidio Oca. Zaista, zaista kaže vam, tko vjeruje ima život vječni. Ja sam kruh života, očevi vaši jedoše u pustinji manu i pomriješe. Ovo je kruh koji silazi s neba. Da tko od njega jede, ne umre nikada. Ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha, živjet će uvijek. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. Riječ Gospodnja. Evanđelsku riječ izmislili se naši grijesi. Cari fratelli, abbiamo già ascoltato dei sacramenti. La porta dei tutti i sacramenti è battesimo. Il centro dei tutti i sacramenti e la Santa Eucaristia. Questo è il centro di tutta la vita cristiana. Possiamo dire che la nostra preghiera è tutto questo, come i sacramenti. Dentro di questo, davanti a questo, è sempre l'amore di Dio, è nostra collaborazione. Ascoltare la parola, vivere la vita cristiana. Questo è molto semplice, ma è anche molto complicato per vivere, perché il peccato. Draga braćo i sestre, upravo smo čuli jedan put molitve, put sakramenata. Vidimo otprilike kako ide dinamika toga puta, to je put svakodnevni. I ako zaboravimo da smo svaki dan pozvani na sakramente, možda nećemo ići svaki dan na misu, ali na jednu molitvu koja priprema za nedjeljnu misu, za sakrament svih sakramenata, svetu misu kojom govori evanđelje, najprije ćemo morati svaki dan potpuno kao pogani, kao nevjernici, otvoriti se Bogu. Otvoriti se Bogu
čitati ili slušati njegovu riječ. Evo, vi sad slušate Božju riječ, slušate tumačenje, propovijed koja je prva zadaća svećenika. Ne sveta misa, nego propovijed koja često bude duga, rano je, nisam raspoložen. Misli lete kao divlji konji, kako kaže Terezija Avilska, karmeličanka. Tu je negdje njen kip. Mislim da je ovaj tamo. Ne, nije. Vidjet ću ga poslije. Nakon što smo čuli riječ, mi je moramo čitati. Nije dovoljno nedjeljom čuti riječ, nego idem ja otvoriti pismo kao ovoj dvorani netijopski. Idem otvoriti pismo i čuditi se šta to Bog govori, šta je to. Šta to meni govori, jer ako ne govori meni danas, džaba je sve. Motajmo kablom, ajmo ča. Ajmo kući odmah. Ako Bog nije mene pozvao danas, Gospa, i ako ta poruka iz Fatime ne govori meni, meni, za moju obitelj, jer kako kaže latinski ite misa est, ne kaže idete mesa jest, kako se šale svećenici, nego idite, budite misa, budite vi misa drugima koji nisu bili na misi, donesite plodove mise. Zato se morate svaki dan otvoriti, čitati sve to pismo, slušati i poput ovoga Etiopljanina pitati kako da znam ako mi niko nije rekao. To možete slušajući duha u vama. Duh Boži jest u vama. Vi ste puni duha svetoga, vi ste svi karizmatici. Svi ste karizmatici. Pitao sam jedan put nekog svećenika Isovca Miju Nikića. Kaže, meni Krešo, ti si karizmatik. Je rekao, daj me rasmijavati, ne želim biti karizmatik. Kaže, kako ne želiš biti karizmatik? Pa moraš biti karizmatik. Preko, ja vam nemam nikakve darove, ja ne znam to čitati srca u ispovjedi, nemam dar proroštva i tako dalje. Kaže li, jeli vjeruješ? O, da, oče mio, pater mio, to mi je najveći dar, to mi je najveće što imam i to me Bog nikad nije uzeo. Pa kaže, to ti je najveći dar, šta ćeš više? Pa ne moraš imati stigme kod Sveti Franjo. Evo, ne morate ni vi imati nekakva čuda, ali dar vjere koje je dobio ovaj Etiopljanin kad ga je pitao, jeli vjeruješ? Stvari, da li vjeruješ? A ovaj je rekao, kad je shvatio da ima vjeru, kad mu je ovaj ispričao, evo, Filip je opisao Isusa, cijeli njegov život. Rekao bi Sveti Franjo, i vi navještate evanđelje, ako nikako drugačije, onda riječima. Znači, životom najprije svjedočanstvom, i vidjet ćemo na kraju dijela apostolskih, kako govori, kako je bio radostan, ono što sam jučer rekao. Biti će progon, biti će sve. Fatima govori o ozbiljnim stvarima. Gospa, Franjo, Jacinta i moja karmeličanka, treća vidjelica, govori o ozbiljnim stvarima, no međutim, ako sjećate nje, ona je bila, ja sam bio u jednom samostanu tu blizu Portugalu gdje ona živjela, u stvari dva samostana, onom kojem više živjela, ona je bila radosna, ona je bila bolesna i tako dalje. Živjela dugo godina, ali ona je bila radosna i ako neću biti radosni, kako kaže Mahatma Gandhi, kaže, čitajući sve to pismo, ja bi postao kršćanin. Ali znate zašto nisam postao kršćanin, kaže Mahatma Gandhi? Zato što sam vidio vas, kršćane, koji ste tužni, koji ste jadni, koji se svadite, koji se tučete, koji se borite. To Krist nije radio. Evo vidimo kako taj put ide otvaranja, slušanja, traženja, vjere. I na kraju Isus kaže, nitko ne može doći k meni ako ga ne povuče Otac. Zatim kaže, taj put je put vjere. I sada, da ne bi bilo zabune, kažu protestanti, sve je milost, sve je vjera, samo se po vjeri spašao, nema dijela. U stvari, to nije točno, kaže poslanica Jakovu. Vjera bez dijela je mrtva. Kaže Sveto pismo i đavli vjeruju i đavli vjeruju i dršću. Đavao zna bolje Sveto pismo mene sigurno i bolje ga zna rastumačiti. Isusu je tumačio Sveto pismo, on mu je vratio. Isus mu je vratio isto Svetim pismom i Sotona je pobjegao. Doista, vjera nije dovoljna. Za vjeru su potrebna djela, a koja su to djela? Što mi možemo učiniti? I ovo za evanđelje kaže da ne možemo, ako nas Otac nije pozvao, džaba, nema tih djela bez Oca. A kako je to? Evo jednostavno. Ja vjerujem da mi Bog dao tu vjeru, Bog mi je dao milost, Bog mi je dao sve, pravo je Luter, milost je sve, no međutim, ja mogu reći ne milosti, ja mogu reći vjerujem i to mi je dosta, briga me što tamo ima neko, možda tu ima lažnik, nema veze, ali pravi siromaha, briga me, to nije moj posao, ja imam svoj posao, ja imam svoju djecu.
svoju budućnost, zašto da ja brinem o nekakvoj desetini i tako dalje? Ili mogu prihvatiti milost i reći, Bože, idem danas nazvati svoga brata, dolazim iz Fatime, u svađi smo, prevario me za zemlju, za ovo, za ono, ljut je na mene, njegova djeca ne priča, ali ja idem njega nazvati. To je djelo ogromno, koje vam neću ispovjeti reći, je možda preteško, ali možete sami doći do te odluke. Djelo je prihvaćanje milosti, to je razlika za ono koji nije prihvatio milosti, to je svo djelo. Samo smo prihvatili da Bog u nama učini šta hoće. E tu je Luther fulo. Je, sve je milost. To je bio potpuno u pravu. Ali nije bio u pravu da koda ovisimo o Božoj milosti, koda mi ništa ne činimo i činimo itekako. Evo, Euharistija je centar života, ne može se s ničim zamijeniti. U stvari, ovo evanđelje govori, sad sam pričao sve da bi došao do Euharistije, da bi došao do molitve, put svakog dana je sve ovo. Otvorenost, vjera, traženje, prihvaćanje, djelo. Euharistija je centar života iz koga sve to izlazi. Sve vodi Euharistiji, sve se događa Euharistiji i mi smo dužni tu Euharistiju nastaviti. Evo, zvonan zvone, Bog je rekao, ja sam rekao svoje. A vi živite kako vjerujete. Amen. Uskrsnuli Krist postavljen je jedinim posrednikom između Boga i ljudi. Molimo ga da Otcu prenese naše molitve. Uskrsnuli Isus uzašao je na nebo da nam pripravi mjesto. Probudi u nama živu želju za nebeskom domovinom gdje nas ti čekaš. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Svoju svećeničku službu na zemlji vršiš po službenicima crkve koje si ti ustanovio. Daj da u njihovoj službi prepoznajemo i susrećemo tebe, dobrog pastira. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Ti si se očitovao kao put, istina i život. Vodi nas, uči i oživlju svojim duhom s neba. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Obećao si da će nas tvoj duh uvesti u svu istinu. Daj da tvojoj crkvi sve udilj otkriva puteve do srca i pameti ljudi. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Udijeli svim kršćanima da te susreću u svojoj siromašnoj, bolesnoj, napuštenoj i progonjenoj braći, te da ti u njima iskažu svoje poštovanje i ljubav. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Tebi je Otac sve podložio. Upravljaj svjetska zbivanja za mir i blagostanje svim narodima. Kriste, čuj nas. Ne odbij, Oče nebeski, naših molitava, kojima Tvoja crkva vrši službu za govornice u Kristu Tvome Sinu, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova.
osmokjelom, zajedno blagujemo samo jedan kruh. Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu svoju ruku. Bože, ova je žrtva časna razmjena darova, kojom nas činiš dionicima božanske naravi. Daj da tu stvarno spoznamo i životom iskusimo po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože, ti tjelesnim postom suzbijaš naše zle sklonosti, uzdižeš dušu i daješ nam pobjedu po Kristu našem Gospodinu. Po njemu tvoje veličanstvo hvale anđeli, klanjaju se gospodstva i dršću vlasti, nebesa i nebeske sile i blaženi serafi zajedničkim klicanjem slave. Da je molimo s njima i naše glase primi, dok ličemo poniznim hvalospjevom. Svet, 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 Godin Bog Sabao, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu, sveci Gospodine izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Il misterio di Dio, tvoju smrt, Gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Josipom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju, privedi svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim prečistim zaručnikom, sa svetim Jacintom i Franjom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vijekova.
spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. Podajte Kristov mir jedni drugima. Kriste, neka mi blagovanje Tvoga tijela i krvi ne bude na sudi osobi, nego po Tvoje dobroti neka mi bude dješ duši tijeli zaštite. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostan, potkramo. Thank you.
Dušo Kristova, posveti me. Tijelo Hristovo, spasti me. Krvi Hristova, napoji me. Vodo isprsi u Hristovi, okreni me. Muko Hristova, okrijepi me. O dobri Isuse, uskriši me. Ne daj me svoje, sakri me. Ne daj da se vas je odvoli za tebe. Od neprijatelja zlobnoga brani me. Na času smrti moje zami me. Zapovjedi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim i slavim u vijeke vijekova. Amen. Pomolimo se, budi Gospodine u svoj narod, nahranio si nas nebeskim otajstvima, daj da iz stare grešnosti prijeđemo u novi život, po Kristu Gospodinu našem. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Ite misa est, budite misa drugim ljudima. Amen.